Veliki pozdrav Pčelarskoj raji, dragi moji prijatelji, evo danas je 11. mart. Da vam odmah na početku objasnim šta je Pčelarska raja. Jedan me je kolega pčelar pitao, pa evo da se ukratko osvrnim na to pitanje. Pčelarska raja, to smo mi pčelari, obični ljudi, zaljubljeni u ove leteće farmaceute. Danas ćemo ovdje na ovome pčelinjaku raditi sređivanje DB i LR plodišta na jedan nastavak. Ja vam neću pričati ovdje kako sam uzimio ove pčele i kako su one pripremljene za zimovanje. Vi ste to vidjeli u mojim prethodnim video zapisima. Ja ću danas samo se osvrnuti na to. Reću vam da ovdje imam DB košnicu, ovu prvu DB košnicu, koja mi je prošle godine dala, hajmo reći, dvije zajednice do ove ovdje košnice, DB košnice, je košnica koju sam ja uradio pod mlađivanjem. Evo vidite, pčele su tu žive. I još sam tamo u avgustu mjesecu, znači, napravio jedan roj iz ove košnice sa jednim okvirom legla i on je živ i njega ćemo nekad snimati. Ono još što želim ukratko da kažem je to da sam ja doživio nešto interesantno kod ove ovdje DB košnice. To je nevezano za tip košnice, niti maticu, niti pčele. Jednostavno mislim da je to bio uzrok ovoga stanja koje ću vam ispričati, jer su antivarozna sredstva, to jeste tačnije mravlja kiselina koju sam ja upotrebljavao u septimu. Evo ovako, doslovno da vam ispričam. Znači, ja sam mravlju kiselinu radio negdje početkom septembra mjeseca. Čini mi se da je to bilo 2.3. i tada je matica prestala sa zalijeganjem. Interesantno je da ja nisam primijetio do kraja novembra da je ova matica zalijegala. Znači, apsolutno ova matica nije zalijegala, nije imala nikakvog legla, otvorenog, zatvorenog. Kad god sam posle pregledao, nije bilo ni otvorenog, ni zatvorenog legla. Evo, danas ćemo pogledati, prvo ćemo pogledati podnicu kod ove pčelinje zajednice, pošto je nisam čistio, da vidimo koliki je mortalitet pčela, koliko je stradalo pčela tokom zimovanja. Pa ćemo onda malo pogledati unutrašnjost. Ova košnica je uzimljena na 5 dB okvira i sa dvije termodaske, to ćete vidjeti tamo. I to kad budete gledali te moje prethodne video zapise, vidjet ćete kako sam ja to uradio. Sve ove ovdje pčelinje zajednice, kod njih ništa nije rađeno. Ovo je ovdje prvi, znači, zahvat danas. Danas je temperatura plus 16 stepeni, nema vjetra, gotovo pa idealno vrijeme za pregledanje i sređivanje pčelinjih zajednica. Ja sam ovdje, evo, spremio okvire sa medom, to je poklopljeni med kojeg ja danas želim dodati pčelama ukoliko bude bilo potrebe. Jedan me je kolega pitao, primijetio je to da ja pčelama ne dodajem sirupu rano u proljeće, da im ne dodajem pogače i ostalo. I ja sam mu to objasnio zašto ja to ne radim. Evo, ja ovdje imam, znači, okvire, ovo je poklopljen med. Još iz jeseni, nekim sam zajednicama to izvadio kasno i u jesen, nekim sam vadio kod zadnjeg ovoga pregleda, kod moga ovoga prvog javljanja, tako da imam dovoljno zaliha za ovi proljetni razvoj. Ova ovdje DB košnica, evo, kao što vidite, znači, ima XPS ili stirodur i gore je, ovo je, znači, termofolija. Evo, sada ćemo iskloniti pa ćemo vidjeti kako pčele izgledaju dole. Znači, ovo je termofolija. Ona je bila ovako tokom cijele zime. Evo, kao što vidite, znači, ovdje imamo jednu termodasku sa jedne i sa druge strane. Sada ćemo pogledati dole da vidimo podnicu kako je, da li je čista, da li su je pčele očistile. Evo, pogledajte, podnica je potpuno čista. Pčele su je potpuno očistile. Ovdje ima nešto malo otpada voska, ali mrtve pčele nema. Što znači da ovdje nije bilo nekog mortaliteta pčele preko zimi. Ja sam ovdje sada držao ove pčele otvorene, hajmo reći, nekih od 3 do 5 minuta. I ovdje vidimo kako se leglo nalazi. Pčele su jednostavno izašle gore poviš legla. Pogledajte, ovdje se to pravo vidi.
one su formirale, znači po ovome ovdje sad vizuelnom dijelu, pčele bi trebale da imaju legla i na krajnjim okvirima. Pogledajte kako ide ovo klube, ono započinje ovako i ide vuče ovamo skroz nazad, znači tu bi trebalo da bude leglo. Ja to tako bar vizuelno smatram. Drugo, ovako pčele kad izađu gore na satonoše, znači one svojim tijelima žele sačuvati toplotu koja izlazi između ovih ulica od ozdo, znači i sa samim tim, znači one žele da očuvaju optimalnu temperaturu legla. Ja ću sada pogledati ova dva okvira, ovaj ovdje i ovaj ovdje, krajnji, ova dva okvira, samo ću ih pregledati da vidim koliko ima hrani. Ukoliko oni imaju po pola okvira hrani ili više, ovu pčelinju zajednicu, znači uopšte neću prihranjivati, neću je davati okvir s medom. Ukoliko bude manje, onda ću ovdje pored dodati jedan okvir sa medom. Zašto ovo radim? Evo ovako, iz jednog prostog razloga. A pčelama sada u ovo vrijeme, u martu mjesecu, pa sve negdje tamo do kraja marta, nije potrebno, hajmo reći, u toku dvije ili tri sedmice više od jedan okvir hrane, iz razloga što sada dolazi do smjene zimske i ljetne pčele, tako da brojno stanje, to jest masa pčele, ona će ostati u ovome ovdje, kao što sad vidimo, ona se neće bitno uvećati i do trešnje, znači do cvjetanja trešnje, mi ne trebamo vršiti nikakvo ovdje proširenje. Jer u tom slučaju, ako bi uradili prije proširenje, bilo kakvo dodavanje satne osnove ili bilo šta, znači mi bi poremetili mikroklimu ovdje kod ove pčelinje zajednice i samim tim, znači, usporili bi njen razvoj. Evo ovako, kada snimim ovaj zadnji okvir od ozgo, ovdje vidimo da imamo, hajmo reći, možda jednu četvrtinu hrane sa vanjske strane. Sada ćemo to pogledati i sa unutarnje strane koliko imamo hrane. Sa unutrašnje strane ovdje vidimo da su pčele otvorile i otapaju med. Ovdje imamo, znači, pergu na prednjoj strani. Malo ovdje, sasvim malo u lijevom desnom uglu vidimo da je to malo okvir se kao ubuđao. Što znači da ovdje u ovom slučaju, kao što vidimo, treba dodati jedan okvir ukoliko sa hranom, ukoliko i na onom drugom vanjskom okviru ne bude bilo više hrane nego što je na ovom. Evo, pogledajte, ovo je drugi okvir, ovdje vidimo da ima poklopljenog legla, tu ima i otvorenog, što znači, a nazad ovdje imamo jedan dobar, hajmo reći, vijenac meda, i znači ovdje ne treba vršiti nikakvu prihranu. Sada ovim stanjem, kao što ja vidim ovdje, ja sam već ustanovio ovdje da imam neki, hajmo reći, kilogram i pol hrane. Znači ništa više, nikakva prihrana, nikako dodavanje, hajmo reći, okvira sa medom ili pogača ili bilo čega. Evo ovdje ćemo sad pogledati drugu stranu. Pogledajte, ovo je strana do termodaski. Evo je ovdje. Evo tu se vidi malo leglo. Tu je poklopljeno, malo ću ja odmaknuti ovako. Evo, pogledajte. Znači, matica je zalegla do same termodaske, a pogledajte ovdje, već nam se stvara takozvani polen pret, što znači da pčele već unose, u velikom unose polen iz prirode. To je vjerovatno polen od rijena. Evo, znači ovdje ništa ne treba prihranjivati, ništa ovu pčelinju zajednicu ne treba posticati u naredna, hajmo reći, naredne dvije, maksimalno tri nedjelje. Zašto ovdje sad ne treba vršiti nikakvu prihranu? Pa jednostavno zato što u ovome ovdje dijelu zadnjim košnice, to je ovaj ovdje dio, tu imamo još hrane. Kada bi sad uzeli tu hranu, tu imamo negdje, hajmo reći, minimalno neka 2 kg hrane. Naš cilj je da ove pčele, znači, probiju ovu mednu kapu, ovaj ovdje cvjetni prah koji se nalazi unutar, i da dođe do zadnjeg dijela košnice. S tim treba obratiti pažnju, kod jačih pčelinjih zajednica zaista možda treba dodati jedan okvir iza ove termodaske. Nećete to pogriješiti ako sad dodate jednu bez ikakvog problema. Znači, ne morate se apsolutno brinuti da ste napravili neku grešku. Ukoliko postavite okvir
znači sa hranom, ali da se vrši neka stimulativna prihrana šećernim sirupom, otopinom i tako dalje, ja to ne preporučujem ujedno, znači vidjet ćete kako ću ja dalje raditi sa ovom pčelinjom zajednicom. Ovdje pčelinju zajednicu ja još želim da prebacim u 12-icu, znači napravio sam košnicu 12 ravni DB, pa ćemo onda raditi sa 12 ravnim DB-om nadalje. Evo, to bi bilo to kod ove DB košnice, sada ćemo prijeći da uradimo plodište kod LR košnice koja se nalazi na jednom nastavku. Ovo LR zajednica, znači uzimljena na jednom nastavku, pčeli su samo u gornjem nastavku, u donjem nastavku nemamo okvira, nemamo ništa, donji nastavak je prazan, to vi znate koji ste me pratili, znači kod uzimljavanja. Ovdje vidimo da imamo rosu, znači ovdje je bila termofolija, ja sam je skinuo. Kod ove ovdje termodaske isto vidimo da imamo buđ od ozgo na termodasci. To ne mora značiti da imamo buđ sa strane na okvirima ako imamo od ozgo. Ukoliko imamo buđ na okvirima sa strana, onda te okvire prvom prilikom treba, znači, promijeniti i izmijeniti. Evo, ja ću odmah pogledati i kod ove ovdje košnice kako su pčele, kako se nalazi podnica dole prvo, pa ćemo onda pogledati ovo plodište. Vidite, ovdje je stanje isto kao i kod one tamo DB košnice. Ovdje imamo prazan, znači ovaj nastavak i neka ga tako onog stoji. Ovdje vidimo da imamo kondens sa lijeve i sa desne strane. Još moram nešto reći, ova folija, alufolija je izuzetno dobra za podnice. Valjda pčele lakše sa nje čiste, nema nigdje buđi, evo ovdje ništa nije rađeno, znači pogledajte kako su ovo čiste podnice, stvarno ovaj za ne povjerovati. I kod ove ovdje, znači pčelinje zajednice, evo imamo, znači, termodaske. To ste vjerovatno gledali kad sam ja to pravio. Evo ovdje vidimo malo hrane. Sklonit ćemo ovaj zadnji okvir da vidimo šta imamo na njemu. Na njemu sa ove strane, evo vidimo ovdje da imamo friško unešen cvjetni prah. Evo, ja vidim ovdje i jajašca čak između ovoga cvjetnog praha sa unutrašnje strane. Sa vanjske nemamo. Ovdje imamo malo meda. Po ovom okviru izgleda da ovoj pčelinjoj zajednici treba dodati jedan okvir iza ove pregledne daske. Na ovom ovdje okviru vidimo leglo i to u velikom broju. 2/3 sa vanjske strane. Isto tako i sa unutarnje. Iza vidimo tamo da imamo malo meda. Ali ukoliko na onoj drugoj strani ne bude bilo meda, hajmo reći 1 kg, ja ću ovoj pčelinjoj zajednici dodati jedan okvir s meda. Ovo je vanjski okvir. Na njemu vidimo dosta. Evo vidimo pčele sa cvjetnim prahom na nogama. Imamo ovdje, znači, hrane. Mada je to otvorena hrana, otopljena, nju će pčele brzo prenijeti. Evo imamo i s ove strane isto tako otopljenu hranu. Malo imamo gore u čošku. Znači, ovoj ovdje pčelinjoj zajednici ide jedan okvir meda izvan ove prijegradne daske. Evo, znači, okvir meda. On dolazi ovdje iza prijegradne daske. I ovu pčelinju zajednicu ne treba dalje gledati naredne, hajmo reći, 3 nedjelje. Ovo je ta pčelinja zajednica, vi se sjećate ove lokacije. Ovdje su pčele nešto ljuće, ovo nije moja matica, ovdje treba malo dimilica. A evo, krenuo je neki vjetar, do sad ga nije bilo. Evo, sad se očuo vjetar. Znači, kao što vidite, ovdje su pčele ostale ovako, ja sam ih, znači, uzimio na 3 okvira. Ovdje imamo, znači, prijegradnu dasku, termodasku, ovdje je termodaska i ovdje su između 3 okvira ostala, hajmo reći, na kojome su bile pčele. Ja ću sada pokušati iza ovih ovdje termodasaka, naravno ostalo je malo meda, ja ću sada pokušati ovu pčelinju zajednicu svesti na 2 okvira ukoliko matica ne bude zalegla, znači, na ovome 3. okviru. Evo, ovo je okvir iza termodaske koji je bio ovamo. Znači, kako izgleda, on bi se mogao komplet ukloniti.
Evo vidim na ovom ovdje prvom okviru, evo i vi ćete vidjeti sami da ovdje ima legla, to je znači ovaj treći okvir. Ja sam ovdje već, znači za kasniju matica je ovdje već zalegla i ovo ovako mora ostati. Bolje bi bilo da je ova pčelinja zajednica na dva okvira, ali evo sad kako je tako je, znači ona je zalegla. Evo vidimo ovdje leglo i to, hajmo reći, jednu četvrtinu sa unutrašnje strane je zalegla. Evo sad ćemo malo vidjeti ovaj samo srednji okvir i poklopit ćemo ovu zajednu. Evo i ovdje isto imamo legla, ovdje je već jedna generacija pčela izašla, ovdje vidimo na sredini. Znači, s ove strane imamo jajašca već zaležena. Znači, onaj treći okvir sa lijeve strane bi trebao biti prazan. Evo ovdje vidimo med i pergu na ovom trećem okviru, ali ovdje nemamo legla. Znači, ovdje ćemo i ovu ćemo pčelinju zajednicu ostaviti ovdje na dva okvira. Kod ovakvog prenošenja, znači okvira iza termodaske, treba dobro prikontrolisati, treba se uvjeriti da li ima matica, da ne bi prenijeli maticu, ali ovdje je nema. Evo, znači, ovu pčelinju zajednicu ostavit ćemo na dva okvira. Ovaj okvir koji je bio sa hranom i pergom, njega sam ostavio evo ovdje iza. Onaj jedan na kojem ima dosta meda, njega ću ukloniti, ostaviti ga u rezervu. Ovo je sada zajednica na LR okviru, formirana isto kao i ona tamo zajednica, znači 1. augusta 2022. godine. Evo, i ona se ovdje nalazi na četiri okvira, nju nisam ništa sužavao, prije nisam radio. Sada ću isto pogledati pa je sužiti ukoliko bude bilo potrebe, ukoliko matica nije zalegla sve ove okvire, u šta čisto sumnjam. A ovdje je četiri okvira, nije pet. Ovo je prvi okvir do termodaske, sa unutrašnje strane matica ga je zalegla, znači ja sam tu zakasnio. Ovdje vidim da ima otopljene hrane, sa vanjske strane nema dovoljno hrane, znači ovdje po svemu sudeći treba dodati sada jedan okvir, onaj što sam ga izvadio tamo iz DB, samo da vidim i ovu drugu stranu. Ovdje na ovom okviru vidim više meda, sa unutrašnje strane evo vidim ovdje ima cvjetni prah, sa vanjske med, njega ćemo izvaditi izvan ove termodaske, a ovu ćemo zajednicu ostaviti na tri okvira, da matica radi samo na tri okvira. Evo ovdje vidimo maticu, ja moram prekinuti sa snimanjem zato što mi je baterija pri kraju, nemam više, još 2-3% baterije. Dragi moji prijatelji, ja vas sve srdačno pozdravljam. Vidimo se, ako Bog da, za 2-3 sedmice ponovo sa jednog od ovih mojih pčelinjaka.